Poštovani gledatelji, dobar vam večer. U večerašnjem presingu bavit ćemo se temom toplinarstva. Znamo, pred nama je sezona grijanja, stoga ćemo nešto više o detaljima o tome i o projektima koji su iza trgovačkog društva Brod Plin govoriti sa direktorom ove kuće, gospodinom Daliborom Bukvićem. Dobar vam večer, dobro nam došli. Dobar večer. Evo, gospodine Bukvić, pred vama je nova sezona grijanja, no moram reći da ste imali i vrlo aktivno ljeto. Iza vas je jedan veliki posao, zar ne? Da, pa evo, za početak moram reći da sve ovo što smo ove godine najavljivali, evo, konačno smo to ove godine napravili. Znači, ušli smo u realizaciju projekta zamjene toplovoda u naseljima Slavonija 1 i 2. I evo, mogu reći da je bilo intenzivno, kako od same pripreme projektne dokumentacije u smislu financijskog zatvaranja cijelog projekta, pripreme dokumentacije za apliciranje za natječaje Ministarstva regionalnog razvoja i fonda Europske unije, poslije same tehničke dokumentacije, građevne dozvole i na kraju, evo, ne manje bitno samo izvođenje koje je uvijek zahtjevno kada se radi u samom užem centru grada. I evo, moram reći s olakšanjem da se bližimo kraju. Znači, danas, upravo danas, evo, se rade zadnje tlačne probe u naselju Slavonija 1, tako da bi onda i cijelo naselje Slavonija 1 dio je pušten prije. A znači, sutra bi trebali i ovih pet zgrada ostalih dobiti i toplu vodu i onda automatski i grijanje. Tako da, evo, u petak i u subotu će konačno građani u jutarnjim satima osjetiti toplinu u svom domu. Evo, jasno, dolaze nam mrazevi i hladnoće, a evo, pred građanima je napokon topa vikend, barem u ovom dijelu grada, jel, gdje su novi toplovodi. Ovdje ste dobro spomenuli financiranje. Rekli ste mi, evo, jedan dobar primjer, svi pričaju o ITU mehanizmu. Evo, ovo je jedan dobar primjer korištenja sredstava iz tog mehanizma. Pa evo, unutar ITU mehanizma, u biti integralnih teritorijalnih ulaganja za koje je nadležan grad Slavonski Brod, i ja im s ovim puta zahvaljujem isto i kolegama na pomoći u samim pripremi dokumentacije. Znači, jedan dio sredstava bio je odvojen za energetsku učinkovitost. Mi smo to procijenili, iskoristili smo da bi mi tu mogli to iskoristiti. I aplicirali smo za iznos od 3 milijuna 700.000 kuna. I evo, upravo prije par dana nam je došla obavijest iz Ministarstva regionalnog razvoja da su prošle sve provjere, sve procedure i da je odobreno, znači, sufinanciranje. I ja se nadam da će ovih dana biti potpisan ugovor, tako da se onda ta sredstva mogu i prebaciti na naš račun. Evo, ovaj projekt o kojem smo malo prije govorili, zamjene toplovoda, donio je osim kvalitetnije opskrbe toplinskom energijom, zapravo i sutra velike uštede, zar ne? Pa da, znači, cijela bit ovog projekta bila išla u tom smjeru da su toplovodi bili stari 40 godina i jednostavno su oni svoj životni vijek ispunili, gubici su veliki, bili veliki i jednostavno stanje bilo neodrživo. Znači, mi bi svake godine, pratići kroz evidencije, vidjeli da je gubitak rastao otprilike za 1%. Znači, naravno da smo mi puno prije krenuli. Znači, evo sad kad sam se pripremao, znači, pogledao sam kad je to sve krenulo. Znači, to je krenulo još idejni projekt još 2012. Međutim, bili su različiti okviri za sufinanciranje, pa je bio fond za energetsku učinkovitost. U biti, bilo je vrlo teško pronaći sredstva s kojima bi se sufinanciralo, a sve u cilju kako onda građanima ta cijela investicija ne bi bila prenešena kroz metodologiju u račun. Evo, i konačno, kažem, pojavio se taj ITU mehanizam gdje smo mi procijenili da bi tu mogli ići i jednostavno smo se na to prijavili, tako da kažem, bilo je složeno, bilo je puno dokumentacije, puno provjera, ali evo, to, što se tog tiče, to je dobro završilo. Što se tiče samog toplovoda, znači, on će biti, znači, to su duo cijevi, twin pipe, znači, unutar jedne izolacije, znači, najmoderniji sustav, i procjene gubici su oko 2,5% i oni predstavljaju najmoderniju, znači, tehnologiju u današnje vrijeme što se tiče toplovoda. Znači, osim same modernizacije toplovoda, znači, to će u svakom slučaju donijeti jednu kvalitetu opskrbe. U kojem smislu? Znači, više svi su bili svjesni kroz godine i uvijek najčešće oko novogodišnjih praznika je bilo pucanja. To je uzrokovalo dodatne stresove kako korisnicima, tako i nama. Teško je naći ljude, sve teže. Znači, osim te nekvalitete gdje više ne bi trebalo biti nikakvih prekida opskrbi, znači, dobili smo jednu
Svakako ćemo smanjiti troškove održavanja. Znači svaka ta intervencija je koštala određeni iznos novaca i ne najmanje bitno, znači svakako kroz te gubitke koje ćemo smanjiti, uštedit ćemo, odnosno smanjit ćemo emisiju stakleničkih plinova CO2 u konkretnom slučaju za 700 tona kroz godinu. Sve ovo nabrojano u konačnici bi trebalo utjecati na stabilnost cijene, na dugoročnu stabilnost cijene. Evo. Što se tiče same energetske učinkovitosti, evo, vi ste odradili svoj dio posla. Malo smo pričali prije emisije, pa ste mi spomenuli da i zgrade više nisu energetski učinkovite, u stvari nisu nikad ni bile. Zapravo trebalo bi i tu dosta poraditi što se tiče samih stanara. Da. Tu je sad dio posla na njima. Kako bi cijela ova priča stvarno bila zaokružena? Pa evo gledajte, znači energetika je kompleksna stvar i ona se ne radi iz dana u dan, čak ni iz godine u godinu, treba se dugoročno planirati. Ono što svakako ja sad napominjem da je Brodplin, ajmo reći to tako, svoj dio posla napravio. Mm-hmm. Znači modernizirali smo proizvodnju, prešli smo sa lož ulja, mazuta na plin. Sad smo ovaj veliki napravili iskorak i u distribuciji u samom centralnom toplinskom sustavu. Ja moram priznati da u Hrvatskoj sigurno nitko nema ovako sad moderan centralni toplinski sustav, a vjerojatno i šire, ali evo to je prilika. Znači ostaje sad onaj dio i mi ćemo uložiti, ajmo reći tako, znatan napor da probamo osvijestiti upravitelje i predstavnike suvlasnika da se i oni moraju sad pobrinuti za svoj dio priče. U kojem smislu? Znači, mi smo kao opskrbljivač isporučimo energiju. Međutim, te zgrade su sve u pravilu stare neki 40-50 godina. Svi su svjesni priče oko nas energetske učinkovitosti. Znači, nije nužno da se instalacije grijanja nužno sad odmah da se u njih ulaže, ali svakako da se razmišlja toplinski u ovojnicama, uštede nisu beznačajne, znači kreću se od 30-50%, zavisno o rješenju koje se dobere. Postoji određeni okviri unutar određenih ministarstva gdje se mogu dobiti i nekakva sufinanciranja. Tako da, evo, svakako, za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Svakako treba, evo, potičemo, mi kao Brodplin i kao društvo imamo i kadre koji mogu i pomoći u samom izračunu, u samom objašnjavanju, tako da evo, pozivam ih i slobodno nek dođu na razgovore, tako da možemo vidjeti u kojem smjeru dalje. Kako bi svima bila u konačnici cijena povoljnija. Pričali smo malo i o cijeni plina. Prema posljednjim korekcijama cijena iz travnja ove godine, koliko sam vidio, imate najjeftiniji plin upravo u Slavonskom Brodu, je li to točno? Pa da, mi smo, budući da smo mi domicilno plinska tvrtka, odnosno bavimo se plinskim djelatnostima, distribucijom i opskrbom. Znači, evo, kroz godine, znači, sustavnog rada i smanjenje troškova, znači, cijena plina definira kroz tri stavke najbitnije. Nabavna cijena, trošak distribucije, trošak transporta. Ono na što mi možemo utjecati, znači, nabavna cijena je Vlada Republike Hrvatske odredila Hrvatsku elektroprivredu kao opskrbljivača na veleprodajnom tržištu, a koja prodaje nama, Brodplinu, opskrbljivaču u obvezi javne usluge, plin. I ta cijena je promjenjiva, ona je ista u cijeloj Hrvatskoj. Isto tako i transport za koji se brine Plinacro, koji je operator transportnog sustava. Jedina stavka na koju mi možemo utjecati, ta cijena distribucije. E, ta cijena distribucije je najniža u Republici Hrvatskoj. Ona je čak 30% niža nego konkretno u Zagrebu, Osijeku. A u nekim gradovima je i do 100% niža. Znači, recimo onda kada to prenesemo ukupnu cijenu, zbog te naše stavke distribucije, ukupna cijena je niža recimo 5% od Zagreba i Osijeka. Kažem, evo, to je jednostavno, vodimo brigu, smanjili smo troškove, smanjili smo gubitke plina na distributivnoj mreži i to je sve pokazalo dobre rezultate. Što se tiče same opskrbe plinom, treba li ove zime očekivati poteškoće ili su zalihe, znam da imate zalihe vlastite svake godine, dovoljne za ovu sezonu? Pa gledaj, ono što se tiče same sigurnosti opskrbe, ono kao što uvijek kažemo, znači to je jedan širi geopolitički pojam. U pravilu mi kao Hrvatska smo u tim energetskim okvirima jedna od manjih europskih zemalja, međutim kažem, treba promatrati malo šire unutar Europe, koja je u biti jedinstveno tržište. Svake godine infrastruktura se poboljšava, znači grade se skladišta za prirodni plin. Mi u Hrvatskoj također imamo naše skladište okoli koje se svake godine i unapređuje i poboljšava.
Znači, i kažem, od prije par godina je ta interkonekcija druga napravljena sa Mađarskom, osim ove sa Slovenijom. Uh-huh. U biti na nama je bilo da... Imamo alternativu zapravo. Da, da. Na nama je bilo da osiguramo dobre i kvalitetne ugovore kako bi taj plin na vrijeme osigurali. I kao što uvijek napomenem, plin se ne naručuje sad kad je zima pred vratima. Mi smo to sve odradili još u trećem mjesecu ove godine, znači za cijelu 2020. godinu. Znači, to su pripreme kudi kamo prije nego same ogrjevne sezone. Spomenuli ste da ulažete u obnovu kapaciteta zapravo i povećanje. Rekli smo već što se tiče infrastrukture i postrojenja, u toplanama ste uložili, ali ulažete i u distribuciju diljem naše županije. Pa da, znači budući smo mi koncesionar za distribuciju plina u ovom dijelu naše županije, uh-huh, bivše općine Slavonski Brod, znači još nam je ostalo, ajmo tako reći, plinificirati ovaj zapadni dio Brodske općine, odnosno općine Orijovac, Brodski Stupnik i Bebrnu. I evo moram reći da osim intenzivnih ulaganja u toplinarstvo ove godine, otprilike 11 milijuna kuna, uložili smo znatna sredstva u distribuciju i evo napravili smo nekih do sada 15 km, do kraja godine ćemo još otprilike napraviti 5 i to bi otprilike bilo ulaganje oko 2 milijuna. Znači da smo ove godine, imamo jedan intenzivni investicijski, uh-huh, ciklus, uh-huh, značajni udio sredstava, tako da u biti smo procijenili da je... I pokazalo se točnim, znači do svih većih potrošača u općini, znači to su nekakve farme, proizvodni pogoni, mm-hmm, dovesti plin. Zašto? Zato što se pokazalo da je plin trenutno energetski jako povoljan, ekonomski je povoljan kao energent i imamo jako dobar odaziv. Znači u onom trenutku kada nešto napravimo, odmah nam se priključuju i farme i veći kupci, tako da, mm-hmm, da je pokazalo svrhu ta dalje građana. Kažem, ujedno nam je to i obaveza po koncesijskom ugovoru. Što se tiče samih građana, pohvalili ste mi se evo, brojkama nekim prije emisije, brojem priključaka. Znamo, nije priča baš bila sjajna prijašnjih godina zbog platežne moći građana i same cijene priključka, no evo, sama cijena energenata drugih, evo konkretno govorili smo o drvima, učinila je svoje da evo građani ipak polako prelaze na plin. Da. Evo, mi već šestu godinu zaradom povećava se broj priključaka na godišnjoj razini. Znači, evo, moram reći da sa devetim mjesecom, evo, do sada, trenutno do danas, otprilike je već izrađeno ili ugovoreno 400 priključaka i tako da smo dosegli brojku od prošle godine. S obzirom da znamo da nam sad tek slijedi najintenzivniji dio, mm-hmm, kada imamo i najviše priključenja, ja vjerujem da ćemo se ove godine približiti brojci 500, što je na tragu ni nekad godina 2007. Mm-hmm. osma kada smo intenzivno gradili plinsku mrežu. Svakako tako veliki interes pokazuje i da je plin ekonomski opravdan energent. Sami ste rekli, cijena drva je izgleda učinila svoje. Očito ih nema na tržištu ili je povećana ovaj cijena, tako da se građani sve više odlučuju na plin kao energent. Jer ipak ukoliko ista cijena ima određeni svoj komoditet, tako da evo nama je to dobro došlo, tako da evo mi nastavimo svima. Ja se ovim putem ispričavam građanima koji se malo vrijeme priključenja, mm-hmm, produžilo. Nadam se da ćemo ih sve uspjeti priključiti prije prave zime, tako da ovaj, pojačali smo ekipe koje za nas rade, podizvođače, tako da se ja nadam da ćemo ovih dana intenzivno i sve priključke odraditi. Kad govorimo već o priključenjima, moramo spomenuti kreditnu liniju svojevrsnu koju imate, zapravo ljudi mogu na rate beskamatno. Pa da, evo ja budući sad sam već dosta dugo u Brod plinu i pokušavali smo i sa komercijalnim bankama odrađivati nekakve stvari. Međutim, to bi bilo, išlo bi, ne bi išlo, kolokvijalno ili što bi narod rekao, bilo je to puno papirologije, mm-hmm, dosta se vremena izgubi i mi smo odlučili da u biti mi sami financiramo izvođenje plinskih priključaka. Na koji način?
znači da probamo korisnicima dati na rate. I evo, do sad smo imali na 6 rata, sad upravo radimo model gdje bi to olakšali i samo plaćanje predugo na 12 rata. I mislimo da bi svakako i vidimo da je jako dobro to prihvaćeno kod građana, tako da ne moraju 10.000 kuna odmah prije priključenja iskrcati, nego taj dio mogu platiti investiciju, pa možda čak onda staviti u toplinsku zaštitu, pa automatski si i poboljšati sam standard grijanja, znači ili u samu plinsku instalaciju i instalaciju grijanja, znači, a nama onda kroz mjesec se plaća taj dio rate. Tako da vidimo da je odziv dobar i kažem, evo upravo ćemo sad raditi nekakvu kampanju da malo upoznamo ljude sa tim načinima, tako da bude, da priključenje bude još prihvatljivije. Evo, pričamo o lijepim stvarima, no moram reći da često bude i problema u toplinarstvu, pa evo, s kojim se problemima vaši ljudi na terenu najčešće susreću? Pa u samom toplinarstvu, znači evo, kako smo već malo spominjali, taj nesretni toplovod, znači tu je bilo definitivno najviše problema. Znači kontinuirano, barem jednom mjesečno to bi bilo puknuće i onda se uzrokuju prekidi u opskrbi. Uvijek su tu nelagode oko samog znači isključenja. Imate u nekim rokovima, morate to vratiti. Kažem, evo, moram priznati da to prvo za korisnika, onda i za nas bilo vrlo stresno. Ja se nadam da smo sad iza toga. Drugu stvar koju bih možda htio napomenuti, samo da polako evo primjećujemo da i predstavnici suvlasnika prvenstveno, a onda i upravitelji shvaćaju u biti da su unutrašnje instalacije sastavni dio zgrade i da se o njima treba briniti kao i o autu. Jasno. Znači svakako treba raditi zajednički, kažem, da se i te stvari poboljšaju ili zamijene ili rekonstruiraju ili u najmanjem ruku barem pročiste, kako bi, kažem, onda opet u konačnici ta cijena bila povoljnija za građane. Jasno. Ono što treba u vašoj branši naglasiti, a opet je vezano uz odgovornost građana, je redovito servisiranje uređaja. Postoji zakonska regulativa, znamo, pridržavaju li se građani zapravo slova zakona? Pa da, evo, moram priznati da evo, pratići i kroz štampu i kroz naše pokazatelje kod periodičkih pregleda, vidimo da sve više građana i redovno servizira plinske bojlere i pregledava plinsku instalaciju. Znači, što se tiče same zakonske regulative, ona je unutar zakona za paljenje plinovima i tekućinama definira da svaki korisnik mora svoje uređaje, znači, održavati ispravnim i u ispravnom stanju. Međutim, nekada, kažem, to servis košta i onda građani nekad pribjegavaju možda preskakanju neke godine da bi se to nešto uštedilo. Međutim, evo, ja moram reći da osim tog sigurnog aspekta kojeg dobijete svakako kad vam ovlašteni servizer to pregleda, imate i ekonomski. Svakako da kad se bojler očisti, kad se očisti plamenik, imate i bolje sagorijevanje plina. Jasne. I bolju izmjenu, znači, topline kroz izmjenjivač, znači, a onda posljedično to i bolju učinkovitost. Znači, sigurno da vam servizirani uređaj bolje radi ekonomski, tako da se, ajmo tako reći, kroz godinu to što ste uložili ipak na neki način vrati, a da ne pričamo, kažem, o tom sigurnosnom aspektu gdje je onda, kažem, netko ipak ovlaštena osoba pregledala. Svakako bih opet ja tu apostrofirao, znači, uređaje B, takozvane, znači, sa atmosferskim izgaranjem koji su u biti spojeni na dimnjake, gdje je onda jako bitno da se i ta... I potencijalno najopasnije. Najopasnije, zato što ti produkti izgaranja mogu izlaziti u prostor i onda mogu uzrokovati trovanje. Znači da se kod svakako i pregleda i dimnjačar pregleda i spojnu, znači dimovodnu cijev koja ide od bojlera do dimnjaka, a svakako i dimnjak, jel? I kažem, ono što Brod Plin čini, znači svakako, budući da mi imamo obavezu periodičkog pregleda, svakih 8 godina promijeniti brojilo, ispitati instalaciju na nepropusnost, znači mi kod te provjere inzistiramo da dobijemo i potvrdu o serviziranju, tako da dižemo tu jednu svijest da je serviziranje potrebno, kažem, svakako da, kažem, u smislu da bi izbjegli bilo kakve neželjene posljedice. E sad, kad smo kod teme servisiranja, često evo iz osobnog nekog iskustva se susrećem s problemom ovih posljednjih godina, kako nam je demografska slika malo poljuljana, nedostatka
majstora, što bi rekli, ovlaštenih servisera. Da, pa evo, ja moram isto tako... Vi imate, vidio sam na stranicama i popis. Da, na našim stranicama se može naći znači popis i servisera i izvođača plinskih instalacija, znači i ovlaštenih dimnjačara za pojedinu koncesiju. Tako da ja preporučam, pogledajte tu listu, znači za svakog, ajmo reći tako, za svaki tip proizvoda, za određeni vrstu nekog plinskog trošila, postoji i određeni ovlašteni serviseri i svakako preporučamo da onda od njih odaberete nekog. Međutim, evo, vidimo da se broj i plinostaltera smanjio, posljedični broj servisera i da je cijena nešto porasla, tako, ali evo, trenutno su takve okolnosti, znači svi plaćamo danak tržištu. Jasno, moramo se znači. Ponuda i potražnja, znači onaj tko ima šta za ponuditi, onda to svoje i zacijeni. Tako da, kažem, ali to nije razlog nikako da se zbog štedi da, na sigurnosti i zdravlju. Ajmo reći stotinja kuna da se... Da. Svake godine ponavlja se pitanje dužnika, evo malo smo pričali o poslovanju, kakva je situacija s neplatišama, evo, posljednjih godina dana? Pa tu nema nekih većih odstupanja od one nekakve uhodane prakse. Svaki dio posla, u svakom poslu uvijek imate taj dio obračun i naplata. Znači, ko su veći neplatiše? Obični građani ili veći gospodarski subjekti? Da, kako biti, mi uvijek sve nekako poslovanje dijelimo na opskrbu prirodnim plinom, kućanstva i pravnih osoba i toplinarstvo. Znači, evo, definitivno, budući da vjerojatno kod kućanstva imamo taj alat s kojim možda možemo malo brže utjecati na plaćanje, definitivno građani su u plinu su najrevnije platiše. Tu ne treba zanemariti da ima kamata na zakašnjelo plaćanje, tako da ja vjerujem, znači, kod građana nema nekih, tu stvarno je situacija dobra. Kod pravnih poduzeća uvijek imate i dobre i loše, većina se stvarno, mogu reći da se situacija poboljšala. Tamo gdje poduzetnici vidimo da su možda zapali u nekakve poteškoće, u likvidnost, tako svakako nastavimo olakšati situaciju kroz nekakav obročne otplate i tako. Znači, međutim, svi moraju biti svjesni da i mi taj plin, znači nije to naš plin, mi taj plin kupujemo. Jasno. I mi taj plin moramo platiti i u biti cijena i naš nekakav rating prema tim našim dobavljačima ovisi vrlo i o toj financijskoj komponenti redovnog plaćanja. Tako da u pravilu, kažem, mi isto također moramo biti redovne platiše. I možda najviše, tako ne bi grubo bi bilo reći problema, ajmo reći najviše poteškoća ipak ima u tom dijelu toplinarstva. Nažalost, evo, situacija je takva, ima dosta građana sa niskim primanjem, mirovine su male, stanovi su relativno veliki, gdje živi jedan ili dvoje režije su velike. Međutim, evo, mi tu pokušavamo maksimalno pomoći i odgoditi to na rad, tako da... Kad već pričamo o tome, naravno građane zanima, pričali smo o cijeni plina, hoće li biti novih poskupljenja i iznenađenjima na računima, kako zapravo se korigira cijena plina? Znamo za naftu, kako to ide, kako da, u plinarstvu? Da, pa što tiče plina, znači cijene, ono kao što sam rekao, znači postoji jedna cijela kategorija, znači kućanstva koja se opskrbljuje, znači to je opskrbljivač u obavezi javne usluge. Znači za njega je vlada trenutno, dok se još cijena ne stabilizira, odnosno do ožujka 2021. godine odlučila da cijenu ona regulira, odnosno da ona nabavi taj plin preko HEP-a i onda da mi uzimo njih. Tako da taj model za kućanstva, znači u plinu, a onda posljednično je za kućanstva na toplinskom sustavu, u biti tu cijenu regulira država. I ona se u biti mijenja svakog prvog četvrtog u godini u odnosu na cijene na tržištu svjetskom. Jel? Pa smo tako ove godine imali ovu korekciju od 7% koju ste rekli, koju će vjerojatno sad građani osjetiti kad krene. Znači, u ovom trenutku cijena za kućanstva je 7% veća nego prije prvog četvrtog ove godine. I evo, za sam kraj, govorili smo, iza vas je veliki projekt, evo, građani naselja tu u središtu Slavonskog Broda dobit će ovaj vikend toplinsku energiju, moći će se grijati na novim sustavima, ali mogu li građani u budućnosti očekivati još kvalitetniju uslugu? Zapravo, evo, moje posljednje pitanje je kakvi su planovi za budućnost?
Pa gledajte, planova ima uvijek, jer morate imati planove da bi išli dalje i da bi cijelu priču konstantno unapređivali. Znači, evo, ja ovom prilikom isto moram se još jednom ispričati građanima, znači kako korisnicima koje smo, evo, ostavili bez tople vode. Međutim, evo, moram isto tako napomenuti da smo maksimalno iskoristili sva svoja znanja i zahvaliti se isto izvođačima radova koji su maksimalno se potrudili kako bi one planirane rokove prekide isporuke čak i prepolovili. Znači, tako da, evo, i mi smo sa svoje strane učinili maksimalno kako bi taj prekid isporuke bio ovaj što kraći. S druge strane, također se moram, evo, ispričati građanima koji su primijetili ovaj, u ta dva naselja radovi su bili intenzivni i stvarno smo možda poneki puta i prepriječili nekakve puteve komunikacije prometne, tako da se ovim putama ispričavamo. Sad nam slijedi taj dio sanacije tog, tako da to dovedemo u prvobitno stanje. Ja se nadam da ćemo u konačnici svi biti zadovoljni. Što se tiče samih planova, znači, evo, pred nama je još od većih stvari ove godine. Mogli ste primijetiti, na gradskom vijeću dobili smo dozvolu za podizanje kredita za izgradnju punionice na stlačeni prirodni plin. Znači, također još nismo spomenuli da smo unutar distribucije u okviru stabilnosti opskrbe našeg distributivnog područja, znači, prošle godine započeli, a ove godine završili, znači, izmještanje opskrbnog mjesta iz zone Đure Đakovića na Trešnjicu. Grad su građani primijetili pored putnog prijelaza, ima jedan objekt od Plinakra i mi smo se u biti kraj njih odmah tu stacionirali. Izgradili smo novu drzacijsku stanicu, ta investicija isto koštala 1 milijun kuna. Znači, povećali smo sa 100% naše kapacitete. Znači, prijašnjih godina kod dugotrajnog zimskog perioda, na primjer minus 15, 7, 8 dana, imali smo isporuku plina na vršnim kapacitetima i u slučaju nekakve veće ovaj, još zahtjeva, više jednostavno nije bilo, radili smo na 100% preuzimanja kapaciteta mogućih tehničkih. Ovim sad investicijom smo povećali to za duplo, tako da smo si otvorili nekakve ovaj, znači, mogućnost za širenje dalje našeg opskrbnog područja za priključenje većih korisnika. To je prva stvar, a s druge strane iskoristili smo mogućnost da od Plinakra, odnosno operatera transportnog sustava, dobijemo visok tlak na 30 bara i onda smo shvatili da u biti da možemo tu izgraditi punionicu za prirodni plin, gdje bi onda omogućili našim građanima da jednostavno i nekakve troškove koje imaju za prijevoz smanje za određeni iznos. U kojem smislu? Znači, mi, evo, sad imamo u biti vozilo koje vozimo na stlačni prirodni plin, znači na naš prirodni plin iz mreže, a to ćemo u konačnici omogućiti punionicama i svim ostalima. Definitivno se pokazalo da su troškovi znatno niži i u biti da možemo konkurirati ostalim energentima. To će li njegova cijena biti nešto niža nego ova na benzinskim pumpama? To sad moramo... To HERA regulira? To je čisto iz opskrbe, znači moramo samo tu ovaj, razdvojiti. Znači, ovo je stlačni prirodni plin, ono je LPG, znači nije isto. To nije isti plin, ali svakako je on povoljniji i od LPG-a i od benzina i od dizela. Tako da, kažem, a sa tom karakteristikom da smo dobili na visokom tlaku, ujedno smo i svoju tu komercijalnu komponentu za proizvodnju smanjili. Znači, svakako ćemo biti konkurentni svim ostalim energentima koji se koriste u prijevozu. Ništa, evo, nadam se da smo bili korisni s ovim informacijama ovih 30 minuta našim građanima. U svakom slučaju, evo, puno uspjeha u radu i hvala vam što ste došli u emisiju. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo toliko u večerašnjoj emisiji. Do sljedećih tema i nekih drugih gostiju za 7 dana. Lijep vam pozdrav.